Moram pojesti bar jednu torticu prije korizme, a onda ćemo početi s videom ispod korica. Dobar vam dan, ovdje na stolu, evo već 4 dana držim hrpu knjiga koje sam pročitao mjesec veljače i čekaju ovaj video ispod korice da ih otvorim, pokažem. Ima dosta knjiga, nisam sve knjige pročitao cijele ovo mjesecu, ali sam svaki dan čitao otprilike po 2 sata, uzeo sam si malo više vremena ovog mjeseca za čitanje i vidi se plod toga, ali kažem, neke knjige sam dovršio čitati samo u veljači, a neke sam pročitao cjelovito, evo prvu, povodom blagdana Alojzija Stepinca, kupio sam je tamo negdje pred blagdan, pred 10. veljače, i nisam je pustio iz ruke dok nisam pročitao cijelu, jako velika opčena knjiga, ali sam ipak očekivao malo više. Zašto? Jer nisam znao što me čeka ove knjige. Ova knjiga je zapravo jedan, kako bih rekao, omnibus, jedan pregled tekstova, pisama, duhovnih sadržaja koje je biskup Ratko Perić imao na raznim mjestima, da ih je sve stavio u ovu knjigu, tako da se mnoge činjenice o životu našeg blaženika ponavljaju. Ali ima kao dodatak, ali zapravo su mi to bila najbolja poglavlja, posljedna dva dijela, Stepinac i NDH, gdje su točno navedeni interventi, protesti, zauzimanja Stepinca direktno kod Pavelića, a kaže se da on nije, da on šutio, ali to su dokazi da je direktno njemu u lice govorio što nije dobro. I onda posljednje poglavlje, ovo pismo jedno famozno zbog kojeg je Stepinac optužena, koje je bilo lažirano. A drugo su tu duhovni nagovori, malo neke propovjedi i tekstovi raznih tema. Uglavnom jedna vrijedna knjiga o Stepincu koji treba razmatrati i dobar prilog općenito toj biblioteci o našem blaženiku. Ovo je izdao pak naš biskupijski tiskovni ured povodom obljetnice, to je već 28. 2008. 2018. da, 20 godina beatifikacije, i unutra su ovako prvo kratke neke misli kako je došlo do beatifikacije, a onda je mali foto monografija biskupija koje su i velikih grupa koje su hodočastile na grob kardinala Alojzija Stepinca. Jedna zgodna knjižica koja se dijelila besplatno povodom njegova spomendana, blagdana. I ovo je tiskana propovjed koju je Jure Batelja izrekao u Krašić ove godine na Stepinčevo. I kao i obično jedan ovak, jer Jure Batelja volima takve oštre propovjedi koje sigurno odjeknula, ali kardinalova propovjed je bila odlična ove godine, pa nju ću kad se tiska ovako u knjižici pročitati i pokazati. Onda imamo jednu slikovnicu, Luca Lumenica, još jedna tu slična, istih autora. Sad pogledajte, to je nešto jako pobožno, simpatično, imamo tu jednu Lucu koja priča sa svojim anđelom, uvijek je lijepa, dobra, svi se čude kako to, a ona je dobra zato što se moli anđelu, pa se tu na kraju potiče čitatelje da se mole također anđelu čuvaru. Evo, kao što je bila ta Luca, ovdje se malo oprašilo već, od stajanja knjiga, jer od kad sam je pročitao, o Marijučici, isto jednoj djevojčici poput Luci, zlatne kose, jako dobre, lijepe, nasmijane, vedre. Svi ugledaju kak je dobra, kak pomaže ljudima, to je zato što su roditelji za nju molili majci Božoj da ju čuva i njeno srce čuva Marija. I tu se u knjizi potiče na obiteljsku molitvu i tako. Isto, znači pobožna slikovnica za vjerničke obitelji i djecu. Onda jedna jako dobra knjiga, roman. Nakon što sam pogledao crtić Anđelin prah, pa sam čuo da je ta slikovnica, ta priča iz ovog romana, zapravo je to dodatna priča o životu Franka McCourta, i čitajući ovu knjigu bio sam dirnut na više načina. I znači, ne znaš li bi se smio ili plakao kako je opisuje težak život u siromaštvu u Mavericku, u gradu u Irskoj, i to iz pozicije dječaka koji je to onak nevino, dječački opisuje, makar je to pisak odrastao čovjek, ali je baš zato dobio Pulitzer, zato ovo vrijedna knjiga koju bih preporučio svakome koji ima malo vremena, ili opširna knjiga, evo, 460 stranica.
Jedno mi se krajnje sviđa, znači zadnje poglavlje gdje on na kraju uspjeva otići u Ameriku, nada se boljem životu i onda kaže, o kak je Amerika dobra zemlja, kao, nekako kao da ono sve što je teško proživio ostavlja za sobom, a zapravo ne vidi, sigurno vidi, ali to nije izraženo u tom zadnjem poglavlju, da je i te teškoće životne, to siromaštvo i bolesti i krize i sve drugo, da je to zapravo dalo njegovom životu i značenje, i smjer, i vrijednosti, da je tu bilo i dobrih trenutaka. Tako neki prigovaraju da nije skroz autentična knjiga, ali to su njegovi memoari, a ja sam siguran da je autentična na način kako se on kao dječak toga sjeća. I mi svi ljudi sjećamo se iz djetinjstva nekih stvari subjektivno, na svoj način, i kad bi se to sad uspoređivalo sa historiografijom, sa podacima, možda ne bi sve baš sjelo na svoje mjesto. Jedna lijepa knjižica koju sam dobio prije dugo vremena još, baš u samostanu majke Terezije Jukićevo, jednom sam imao tamo misu. To je evo, 20 lekcija jednog doktora koji je surađivao sa majkom Terezijom. Ima tu jako lijepih članaka i sa nekim fotografijama i svaki tekst završava uvijek sa poticajnim pitanjima. Tako da je bilo jedno praktično razmatranje o životu majke Terezije i kako je nasljedovati. Jedna vrijedna knjiga. Nije sveobuhvatna, ali je dobar poticaj za ovako osobno katehetsko promišljanje i motivaciju da budemo volonteri, zauzeti svjedoci, pomagači drugim ljudima u duhu Evanđelja. Uzeo sam i ovo u ruke, to je bila neka knjiga, ne znam gdje sam je kupio, ali znam da je bilo 10 kuna možda na Interliberu. Ne, naručio sam preko interneta, ali zato što je bila jeftina i mislio sam se, nisam ni znao što kupujem, jedno filozofski predavanje, pogled na Augustina. Ne sviđa mi se kako je dizajnirana, jer se ne vidi što je citat Augustinovih ispovijesti, što je filozofski komentar, mislim to se shvaća, ali onda tu su neki isječci iz zapisa, jer je autor umro prije nego što je dovršio svoj komentar na Augustina, no uglavnom razmatra malo kako je Augustin došao do Boga, kako ga je Bog privukao, gdje je došao, njega, izvan njega, znači malo filozofije za ko voli, nije knjiga koju bi preporučio, ali brzo se pročita i može malo izvježbat mozak onoga čitača. I ovo je jedna dobra knjiga za razmišljanje o tome kako naš mozak funkcionira. Na njemačkom je knjiga, ali jako dobra. Imamo tog autora još jednu knjigu na engleskom, pa sad ću nju početi čitati, jer to je 52 Denkfelera, znači naših greških misli. I to sam tako kroz 52 dana čitao, svaki dan po jedno. Odlično ilustrirano, evo vrijedi otvoriti ovu knjigu. Svako poglavlje koje je ovako lijepo na tri stranice teksta, onda jedna stranica slike. Jako je dobro ilustrirano, te ilustracije pokazuju kako naš mozak radi greške. Mi ljudi, bilo da predviđamo lažno, bilo da smatramo subjektivno da se nama nešto događa, ne drugima, da, mislim, jako puno toga što, evo, što ne može čovjek ispraviti. Ima tih automatskih grešaka, čemu smo mi ljudi podložni, ali knjiga nas ipak upozorava na neke od njih i kako se možda, kako ipak je nekad dobro dva put promisliti prije nego što donesemo neku rizičnu odluku. Ovo sam pročitao na preporuku jedne prijateljice na Facebooku i počeo roman super, Jurijan priča o svetom Juraju. Ja tu legendu onak imam u glavi kao neku pustolovinu i mislio sam ovo će knjiga to živjeti, a zapravo je bilo manje uzbudljeno nego što to ja imam u svojoj glavi, a očekivao sam više. Knjiga odlično počne, jako je dobar zapet, dakle prvi dio knjige je odličan, drugi dio je loš. I prvi dio akcijski, napet, brzo se događa radnja, naravno, unutra nema slika, možete samo vidjeti tekst, dosta opširan, ali se brzo od stranice čitaju jer je podijeljeno na manje odlomke, pa čovjek ima dojam da nekako brzo je prolazi kroz knjigu. Ali što sam htio reći, da, nakon tog prvog dijela gdje upoznamo glavnog junaka i Jurijana, njegovu sestru i jednu proročicu iz Cirene koja služi tom zmaju đavlu, oni se idu na put, jedno na tom putovanju puno susreta, ne znam, razmišljanja, događaja koji nemaju neki prevelik utjecaj na radnju ili ako imaju, nije mi uvijek to sjelo kako je to izvedeno.
I onda tak da bi rekao početak knjige za 5, sredina za 3, a kraj možda za 4, jer neke stvari su tu dobro objašnjene. No, osim, no, to mogu otkriti iz knjige, osim samog susreta sa zmajem i borbe, što je opisano na 10 stranica, cijela druga knjiga je ostala bez borbi. A htio sam da se pokaže malo vitež od tog Jurajne, očito knjiga smjera na nastavak, ali na temelju ove knjige neću ipak čitati nastavak, no drago mi je da sam ovu knjigu uzeo u ruke i prošao. Od ovog autora sam za sad pročitao sve knjige koje je izdao na hrvatskom, jer tu su na koricama, i Sapiens povijest čovječanstva i Deus budućnost čovječanstva, a ova knjiga je do sad najlošija od njegovih. Mislim, ja razumijem da je to pametan čovjek koji razmišlja, koji meditira i vam to govori ovdje na kraju i daje tu dobra i važna poglavlja i svoj pogled na svijet, argumentirano, no u svakom dijelu, mislim, voli jako spuštati ovim tradicijama, vjerama i svima, kao da on pametniji, budući da je homoseksualac, u svakom poglavlju njih 20 mora negdje obaciti to kako je to novi dio evolucije, razvijanja društva, a onda pak s druge strane katolici, oni bacaju ljude, pale ih kao heretike. Pa me baš zanima kad je to on vidio da su katolici ljude palili, toga je bilo u povijesti, ali on to mi govori kao da je danas katolička crkva takva i vjera takva. Uglavnom, ima puno toga čem se ne slažem s čovjekom, ali je jako dobra knjiga, evo da se vidi autor, tu me slika, knjiga jako dobra za razmišljanje, znači ja sam kao raspravljao s njim dok sam to čitao, nisu predugačka poglavlja i mislim sve je to zanimljivo za pročitat. Ali, evo, ne mogu preporučiti knjigu zato što se sa mnogim stvarima unutra ne mogu složiti. Pročitao sam u ovom mjesecu i knjigu o feminizmu jednog svećenika, Marija Volarevića. On unutra opisuje povijest feminizma, kako su doista žene bile u podređenom položaju i tako krajem 19. početkom 20. stoljeća izborile su se za svoja prava, za posao, za rad. Ne sasvim, ali onda je taj, evo, nastao drugi feminizam, treći, danas je povezan sa rodnom teorijom i mnogim lošim stvarima, tako da se feminizam skroz iskrivio i ono, to je napisano dosta školski i bez nekih osjećaja, onak, čisto nabranje neke informacije. Dakle, nisam imao dojam kompletnosti, ali ipak je vrijedna knjiga, posebno radi tih poglavlja gdje govori o odnosu crkve prema feminizmu i o manjkavostima u prošlosti, danas o ponudi ideji feminizma Ivana Pavla II, o geniju žene, o tome što je zapravo uloga žena. Jer mi ne možemo reći, aha, žena će biti slobodna kao muškarac, ali imat će pravo na posao, na karijeru i sve, ali Bog je ženi dao da rađa. I sad ne možemo to izbaciti pa reći, aha, neće žena rađati, ona će raditi kao muškarac, bit će jednaki, pa se malo muškarci rađaju umjesto žena. Tako da, uglavnom, to je teška tema, taj feminizam. Svi znamo da smo ravnopravni, jedno bez drugoga ne ide, ali ima tih posebnosti, različitosti i treba staviti, evo, on je rekao jednu dobru stvar unutra, žena sama mora naći i odlučiti koja je njena uloga sada i kako će se ostvariti. Znači, ne možemo mi reći ženi, aha, ti ćeš biti domaćica ili sad po novom, ne, sad moraš biti uspješna neka karijeristica, nego, mislim, ja sam muškarac, pa ne znam ono što je u ženskoj glavi i ne mogu tu biti prepametan. A naravno, evo sad je, recimo, mogu se tu ubaciti dva su filma. Gledao sam Alitu, super film o jednoj ženskoj ratnici, u kojem sam uživao 100%, najdraži film u zadnjih godinu dana koji sam pogledao u kinu, makar nisam ni bio često u kinu, ali općenito od američkih filmova. A sad se pak sprema Captain Marvel, jedan po najavama feministički film koji mi se ne gleda baš zbog toga što ta glumica kaže da, evo, ne želi da bijelci muškarci recenziraju njen film, nek će ona davati intervjue crncima ili ženama radi te različitosti, diversity, ali time nekako kao da ponižava bijele muškarce i nekako odbija muške. Ok, dosta o tim problemima. Idemo dalje s knjigama. Kratko o stripovima. Odlični stripovi na korejskom. Ovo je Tobit, biblijski strip sa lijepim crtežima,
diljevom pričom. Tu je malo nešto obačeno kako se bore sa razbojnicima, čeg nema u Bibliji, ali inače sve vjerno Bibliji. Prikazan nam je onaj đavo kojeg su morali pobijediti molitvom prije nego što se uspio vjenčati, mali Tobija, i kasnije izlječiti svog oca Tobita. Tobiju. Kumčengi Josep, to je tumač vidjelac Josip, naravno radi se o Josipu Egipatskom, isto jedan biblijski strip sa zgodnim crtežom i lijepom pričom. Bilo mi je dirljivo, skoro su mi suze išle, kako je to vizualno prikazano, dok se ponovno susreće sa svojom braćom u Egiptu, pa im oprašta što su ga prodali i vidi se kako ga je Bog čuva. Lijepi strip. Još su tu dva korejska stripa o Mojsiju, isto lijepo ispričano kako je Mojsije sa Faraonom bio brat, onda je pobjegao od njega nakon one situacije kad je ubio, kad je saznao i sam da je po rođeni Izraelac, Hebrej, i onda se na kraju sukobljuju i baca Božja zla na Egipat, bježe. Sve mi je super, osim dijela o pustinji koji je nekako prebrzo pisan, sve u jednom pogledu na par stranica, ali inače više naglasan na tom odrastanju Mojsija i sviđa mi se ovaj strip. A sviđa mi se, naravno, svi su mi se svidjeli i ovaj o Bernadeti iz Lurda koja je vidjela Majku Božju, malo prikazano njeno siromašno djetinstvo, neke kušnje kako nisu vjerovali i kako je postala kasnije ušla u samostan kao časna sestra. Dosta ovak biografski, ali lijepi strip o Bernardici. Ovo sam sad dovršio, ove zadnje tri knjige sam dovršio sad u veljači, a čitao sam ih dugo vremena, ovo zapravo i ne predugo, možda 3 mjeseca sam si uzeo da prođem udžbenik elementari korejski, i to nije bilo problema. Uglavnom sam išao naprijed, rješavao, malo pročitate zadatke i riješio ih praktički bez greške. Sad krećem sa drugom knjigom, Intermediate, Continuing Korean, pa tu vjerujem da će biti nekih novih stvari koje ću naučiti, a ovdje sam uglavnom utvrđivo gradivo za moje učenje korejskog. Jedna zgodna enciklopedija znanja, dosta vremena je tu stava, možda godinu dana, kak nisam bio revan u čitanju, ali bi si uzeo tak jednu stranicu na dan. Ovo stare stvari su mi već isparile iz glave, ali mi je bilo jako korisno, posebno ovaj dio i o znanosti, znači ovo povijesti, zadnji dio, to mi je, to ili znam ili ne znam, ali sam tu ponavljao gradivo, sam mi je već poznato. Isto ovaj prvi dio o svemiru, o životinjama, o čovjeku, uglavnom je to neke nove zanimljivosti, ali već poznato gradivo. Ali ovo znanosti mi je bilo sve novo, učio sam se kako funkcionira zvuk, struja, magneti, sve te sile, industrija. Tako da tu mi je bilo puno tog novog i ovako ilustrirano da čovjek može lako shvatiti kako sve to funkcionira. Tako da sam se u svemu jako zadovoljan sa ovom knjigom. I zadnja knjiga mjeseca veljače, jako velika i teška knjiga, piše ovdje 800 kuna. Ona je na Interliberu bila možda 200, najviše 300, jer znam da je ne bi sigurno kupio po ovoj cijeni. Već imam neko vrijeme na stavku i čitao sam si tako isto, svaki dan po stranicu, a ne baš svaki dan, nekad bi preskakao. To je zapravo atlas, zemljopis, povijesni pregled biblijskih priča cijele Biblije. Teško mi je sad otvarati, ali knjiga je ispunjena tako lijepim ilustracijama, s toliko podataka, da čitati ovu knjigu je kao posjetiti svetu zemlju. I sa tim slikama, baš se uživjeti. Tako da sam puno tog naučio i ova knjiga će mi stati tu u sobi, jer često mi ti neki podaci trebaju i bit će mi korisni. Ujedno ovu knjigu proglašavam i knjigom mjeseca, sad sam dao na nju komentar. Jedna velika knjiga sadržajna, nije za svakoga nego za one koji žele proučiti Bibliju malo sa te povijesno-kritičke pozicije, geografske i kulturološke, znači ono pisao unutra, običaje, putovanja, sve je skicirano, cijela Biblija, od stvaranja pa do knjiga Otkrivenja. Tako da jedno jako vrijedno izdanje. Evo, načitao sam se mjesec u veljači, a čitat ću i dalje. Ako imate neku dobru knjigu za preporučiti, i nju ću rado uzeti u ruke. A hvala vam svima na gledanju ovog ispod korica.